Znate li koliko je u Hrvatskoj bilo planova za izgradnju novih nogometnih stadiona, koji nikada nisu zaživjeli? U ovom videu donosimo vam pregled najpoznatijih stadiona za koje su napravljene makete, renderi, čak i tehnički projekti, ali nikada nisu izgrađeni i vrlo vjerojatno nikada neće ni biti. Krenimo s najpoznatijim. Plavi vulkan, planirani stadion Dinama iz 2008. godine, trebao je biti građen na Kajzerci, imati čak 55.000 mjesta, izgledati kao futuristička plava kupola. Nažalost, nakon mnogo medijske pompe i potrošenog novca na maketu, projekt je tiho ugašen 2012. godine. Idemo dalje. Nova Kantrida u Rijeci. Klub HNK Rijeka još od 2014. godine pokušava obnoviti stadion u suradnji s raznim investitorima. Čak su predstavljene dvije makete, ali gradnja nikad nije započela. Posljednji pokušaj bio je 2023. godine s rotiranom verzijom stadiona, ali još nema pomaka. U Sesvetama je 2016. godine gotov tehnički projekt novog stadiona kapaciteta 7000 mjesta. Dobili su čak i građevinsku dozvolu, ali 6 godina kasnije sve je ostalo samo na maketi. Grad Slavonski Brod predstavio je stadion po UEFA standardima, s dvije velike tribine i pratećim sadržajem. Dio se s vremenom izgradio, ali većina projekta nikad nije realizirana. Hajduk je imao velike planove za novu arenu na Brodarici, u sklopu kandidature Splita za Europske igre 2027. godine. Maketa postoji, projekt je na papiru, ali gradnja nije počela. Slaven Belupo također ima ambiciozne planove za svoj stadion, ali još se nije krenulo sa gradnjom. Prošireni stadion Belupa imao bi oko 8000 mjesta i bio bi potpuno natkriven, a cijena nadogradnje stadiona iznosila bi oko 15 milijuna eura. I za kraj, Imotski i Gospin Dolac, jedan od najljepših stadiona svijeta, trebao je dobiti novo ruho kroz studentski projekt iz 2015. godine. Maketa je oduševila internet, ali ostala je samo vizija. Hrvatska tako ima cijeli niz neostvarenih snova, stadiona koji su mogli biti, ali su ostali samo makete.